tankuje, snimka pokazuje da on zaista digao ruku prije nego što je gospodin Reiner dao ovaj riječ. Gledajte, moglo se spriječiti tako da su ovi primitivci odustali od lupanja. Dakle, mi smo to lupetanje, lončarenje već vidjeli, dakle, to dolazi iz kuhinje određenih političkih stranaka, dakle, oni nemaju nikakvo rješenje, ali recimo Možemo, ima vlast u Zagrebu, oni su upamćeni za sada po tri stvari. Neuspjel pokušaj uvođenja plavih vrećica, koje valjda 50% ljudi ne kupuje i ne koristi. Izrazito prljav grad, neuređene zelene površine, da ne kažem nepokošena trava, i plus toga promenada za divlje svinje. To je njihovo postignuće. Drugog postignuća nemaju, dakle to ono što demonstriraju tamo gdje imaju odgovornost i povjerenje građana, ovdje gdje su u debeloj manjini u Hrvatskom saboru, pokazuju mržnju i agresiju. Dakle, to je njihova legitimacija, to je njihova karta, to je ono što oni što rade. Ja sam došao danas podnijeti izvješće u Hrvatski sabor, podnio sam ga i saboru i hrvatskoj javnosti, međutim, jedan dio tih ljudi koji dolaze ovdje s namjerom opstrukcije i isključivosti, to očito nisu htjeli čuti. Gospodine Plenković, možete li pojasniti, stavimo sa strane gospodina Reinera, vaša osobna odluka da odlučite održati govor, iako na ekranu vidite da prije vašeg govora stoji zahtjev za stanku? Ne, imate predsjedatelja današnje sjednice koji mi je dao riječ, očito je gospodin Pavliček, očito je gospodin Pavliček zakasnio. Ali sada se služba je zapisala da je pravo na stanku prije vašeg govora. To o tome odlučuje potpredsjednik sabora. On je pozvao da govorim, ja sam govorio. Grešku kada nije gospodin Pavliček, na to niste govorili kolegi. Siguran sam da nije, zato što mi nismo došli ovdje da bismo slušali nepotrebno unaprijed orkestrirane, fabricirane stranke oporbenih klubova koji su imali za cilj da se ova rasprava ne održi, nego da cijeli dan i cijelo popodne ovdje mi gubimo svoje vrijeme slušajući njihove dvije minute ni o čemu i nakon toga odlazimo po 10 minuta piti vodu, kavu i ne znam, gledati okolo kako je vrijeme, nego smo došli održati... Samo sekundu. Održali smo raspravu onome zbog čega smo došli. Vodite računa ovaj poslovnik sa ovakvim pravilom o izvješću predsjednika vlade prosto i godina. On se donio u vremenu SDP-ove vlade, nikada do sada, ali nikada do sada. Ja sam ovo sad došao čuti sedmi put. Mi smo imali ovakvu namjeru, zlu volju, dakle ponovno imamo zlu volju za opstrukciju i destrukciju. Oni su nemoćni u političkom smislu i nemaju ništa drugo. Prema tome, neka se oni nose sa svojim pravilama. Izigravate pravila. Ako postoje pravila poslovnika da oni imaju pravo zatražiti stanku i da je ta stanka zatražena rano, zar nije bilo jednostavnije pustiti stanku i strpiti to političko nadmudrivanje? Ne, ja sam dobio riječ i govorio sam. Ali poslovnik Hrvatskog sabora, vi mi ispravite, sabora niste ipak sabor pravno, a i bivši saborski zastupnik, to sigurno bolje razumijete, poslovnik Hrvatskog sabora ima snagu zakona. Dakle, kad vi kažete nećemo mi njih slušati jer smo došli ovdje predati izvješće o radu vlade, nego ćemo raditi ono što mi želimo, potičete li vi de facto kršenje zakona? Ne, mi dolazimo odraditi ono što nam je dužnost i obveza prema zakonu. Kada mi je potpredsjednik Hrvatskog sabora dao riječ, ja sam govorio. Zašto vi niste jednostavno zamolili predsjednika sabora da pokuša uvesti potpredsjednika u tom? To nije moj posao. Ali nije vas se čulo, vi ste došli ovdje izreći... Čulo vas. Mi vas ovdje nismo mogli čuti. Čuo sam. Nikad nisam dobio veći broj poruka, ljudi koji su slušali izvješće na radiju, ljudi koji su slušali to na televiziji, nikad veći broj potpore, nikad veće zgražanje normalnih, finih, odgojenih ljudi, pristojnih, kulturnih ljudi u Hrvatskoj, vizavi primitivizma i divljaštva koje je demonstrirala oporba. Dakle, svaki ovaj trenutak, dakle, mi se bavimo politikom, je u biti prilika da pokažete tko ste i što ste. Mi smo još jednom pokazali tko smo mi, a oni su pokazali tko su oni. I to je ono što se danas dogodilo. Dakle, hrvatska javnost kad podvuče crtu, vi se možete sad potruditi pa nastojati prati oporbu u njihovoj zloj namjeri, isključivosti, mržnje, destrukcije, opstrukcije, defetizma, pesimizma, bojanja Hrvatske u nekakve najcrnije naočale, kako bi rekao gospodin Grbin, koji već zna da je sve ružičasto što ću ja reći prije nego što ja išta izgovorim. Dakle, ta, ajmo reći, jednostavna priča o totalnom razotkrivanju. Ovo je bilo totalno razotkrivanje danas i u biti otkrivanje njihove strategije što će oni raditi u sljedećim mjesecima. To je pod svaku cijenu
uvjeriti Hrvate da im je gore nego što bilo ko objektivan može primijetiti. Dakle, mi živimo u zemlji koja je u našem mandatu ostavila takvu ostavštinu da meni bi recimo da sad nisam premijer i da vidim šta je ovaj koji se zove AP prije mene napravio. Ja bi sa guštom bio premijer nakon AP. Riješio čovjek Schengen, riješio euro, riješio europski stabilizacijski mehanizam, ukinuo vize s Amerikancima, ušao u Global Entry program, ući će u OECD, Hrvatskoj je dovelo 25 milijardi eura sredstava za razvoj, izgradio Pelješki most, probio drugu cijelu tunela Učka, sagradit će nova dva vijadukta na Limskom kanalu i Mirni, spojio četverotračnom autocestom Hrvatsku Baranju na koridoru 5C, napravio najduži most u Osijeku, dovešće autocestu do Siska, radi brzu cestu Križevci-Koprivnica, radi cestu Farkaševac-Bjelovar-Virovitica, gradit će se cesta od Požege do Starog Petrovog sela, Srijemska transverzala, Varaždin, Ivanec, Krapina, investicije, renesansa na hrvatskoj obali, hrvatskim lukama, sve zračne luke praktički obnovljene, zemlja međunarodno reputacijski nikad bolja, financijski nikad bolja, kontinuirana rast, investicijski kreditni rejting, nema prekomjernog proračunskog manjka, nema makroekonomskih neravnoteža. Pogledate Fitch, pogledate Standard & Poor's, pogledate Moody's, zapitate se ko to u ovakvoj krizi kad Putin ruši Ukrajinu i ruši međunarodni poredak, raste u očima agencija za kreditni rejting, gle samo Hrvatska i Grčka, ali Grčka ne ovoliko koliko mi, mi smo hop nadomak A razine. Rafali, strateška promjena kapaciteta hrvatske obrambene sposobnosti. Prvih šest dolazi do kraja travnja ove godine, dva su već formalno u našem vlasništvu, kupljeni na izrazito inteligentan način koji nam ne utječe na javni dug. Strateško partnerstvo sa Francuskom, pogledajte koliko se Rafala naručuje, takve sposobnosti da imamo sposobnost odvraćanja kako hrvatska vojska nije imala nikada. Doći nakon toga i biti premijer, to je pjesma, to je gotovo pa autopilot nakon toga. Identitetska pitanja, vraćam dan državnosti tamo gdje ima mjesto, na 30. svibnja. Ono što je učinio Škrabalo i njegova ekipa tada je učinila to da nijedno mlađe dijete u Hrvatskoj nije znalo što je dan državnosti, zato što je bio van školskih dana, školske godine. Vi ste i vaši kolege hodali okolo 25.6. intervjuirali starije, srednje i mlade i pitali što je danas, niko nije imao pojma. Vratili smo ga tamo gdje će i u obrazovnom sustavu oni koji poštuju dan državnosti, ne kao Milanović koji ga ne poštuje, što je naravno presedan, vi svi o tome šutite i niko ne komentira, nema države u kojoj predsjednik te države ne poštuje vlastiti dan državnosti, to može biti samo u Hrvatskoj, to vam je na tragu ove destrukcije, od tuda se vuču u korijene te rasprostranjene destrukcije koja postoji, jer to su ti primjeri, ako može on, možemo i mi, to je isto ponašanje. Nakon toga, 18. studenoga, dan pijeteta žrtvama Domovinskog rata, dan sjećanja žrtvu Vukovara i žrtvu Škabrnje, uređenje rada nedjeljom, ostaje samo 16 radnih nedjelja od 1. siječnja 2024. godine, deseci tisuća ljudi koji rade u trgovini, te majke, te supruge, mogu biti sa svojom obitelji, jačamo ono što nam je vrijednost, to je obitelj, nukleus budućnosti hrvatskog društva, balans između privatnog života i poslovnog života. Sutra na vladi je zakon o hrvatskom jeziku, još jedno identitetsko pitanje kojem uređujemo i hrvatski jezik, a pritom fantastičan odnos sa nacionalnim manjinama. Dakle, dio ovih naših oporbenjaka nas mrzi i proglašava vele izdajnicima zato što mi surađujemo s nacionalnim manjinama pa i srpskom manjinom. I sad me to dovodi do nečega što jednako tako praktički u potpunosti ignorirate u medijskom prostoru, što naravno ne da uređujem vaše dnevnike ili ono što vi radite, ali sramota objektivna za hrvatsku javnost. Jučer je sud u Sisku donio presudu protiv gospodina Đure Čehovića za prijetnju meni kao premijeru, koja se dogodila dan nakon što je Daniel Bezuk napravio teroristički napad ovdje na Banske dvore, nišao na Pantovčak, došao je tu, nije prvo pucao po Saboru, nego pucao isključivo zgradu vlade, da pošalje političku poruku, simbola, čega? Simbola da šalje poruku vladi, premijeru, parlamentarnoj većini, jer ga je ekipa oko njega uvjerila da nije normalno
da su u hrvatskoj parlamentarnoj većini u vladi i srpske stranke zajedno s hrvatskim strankama i da vode državu. I onda je to izgovorio u kameru jedne vaše kolegice, onda je taj dokaz došao u policiju, taj dokaz je otišao pred sud i sud ga je osudio na godinu dana zatvora, 3 godine uvjetno, a naravno pritom još na neovlašteno posjedovanje oružja. Dakle, to je činjenica. Zašto ovo govorim? Govorim zato da taj mladi čovjek koji je to teško kazneno djelo napravio nije bio nikakav vuk samotnjak, nego je bio izmanipulirano dijete koje je neko odgojio da postane takav, komu je ispravio mozak, zadojio ga mržnjom i sve je to dovelo do toga da on donese odluku i da dođe tu i da puca na hrvatsku vladu. I skoro ubije Oskara Fiurija, kojeg niko više ne spominje. Mi se s njim čujemo i brinemo kako je njegova ruka, koji je ostao čudom, slučajno ostao živ. To nikog ne zanima više. Nisam vidio velike istraživačke novinare koji se bave Oskarom Fiurijom i kako je on. To ne zanima. Mogu biti mrtvi. Mogli ste vi biti svi mrtvi da ste bili tamo slučajno ili je došao Rix, nemojte se smijeti Krešiću, da je došao u četvrtak, vi se smijete. Ja se smijete. Dakle, nitko se time ne bavi, nego se bavimo gongom i pazite, političkim strančicama koje se brinu o ogradi na trgu. Njih brine ograda. Imali smo čak jedan debilan članak u Jutarnjem listu, prošle nedjelje, to namjerno govorim i vlasnicima Hanzi Mediji, namjerno govorim i uredništvu Jutarnjeg lista, jedan sramotan članak nekog tipa koji pretendira biti, ne znam, povjesničar umjetnosti ili likovni kritičar, nemam pojma što je, koji govori o tome da je taj mladi frustrirani čovjek napravio dobro. Taj čovjek je napravio dobro. Zamislite koji je to nivo promišljanja. Zapitao bi se ovi koji se bave s tim čovjekom u njegovoj profesiji što to on radi. Dakle, zašto ovo govori? Postoji u Hrvatskoj veliki broj ljudi koji svoju mržnju artikuliraju na političkoj razini. Kada ta na političkoj razini artikulirana mržnja spusti na neku nižu razinu, onda nam član Domovinskog pokreta, to je sad jako važno što govorim, Čehović je član Domovinskog pokreta u Kutini, iz Kutine je i član predsjedništva Domovinskog pokreta, gospodin Markuš, koji se gle pojavio kao jedini čovjek na zadnjem ročištu i predstavljao javnost. Nije došao niko drugi, nije došao mediji, ali je došao Markuš. On je došao čut što će to sude zaključiti u tom predmetu. Dakle, član predsjedništva Domovinskog pokreta i ovaj koji je osuđen, gospodin Čekulić, član Domovinskog pokreta u Kutini. Ta isti Penav je tada prije 3 godine praktički iskazao razumijevanje za Bezuka da je to normalno. E vidite, to je društvo koje se meni ne sviđa. To je društvo s kojim ja ne želim biti. To je društvo koje ja ne vidim kao budućnost Hrvatske. To je neko drugo društvo u kojem se želi podjela, mržnja, agresija, isključivost koja čak dovodi do terorističkih napada. Dakle, postoji jasna uzročno-posljedična veza političke retorike s onim što se dogodilo ovdje prije 3 godine. Danas, kad je ovaj osuđen, silencio stampa, nema ništa. Ovakva mala crtica kao da se nije ništa dogodilo. E to nije dobro. Ne zato što sam tu ja u pitanju. U pitanju su hrvatske institucije, u pitanju je hrvatska demokracija, u pitanju su vrijednosti za koje stojimo i za koje se borimo. Imati takve fenomene u hrvatskom društvu je jako, jako zabrinjavajuće. Dakle, vi mene pitate jučer o terorističkim ugrozama i što Talijani procjenjuju. Mene puno više zanima što će SOA procijeniti, da li ima još skupina, poput ovoga čovjeka, ovi koji su mu napunili glavu prije 3 godine, koji su spremni to isto napraviti sutra. To su naši problemi. To je ono što je bit u hrvatskom društvu. Time se trebamo baviti. SOA dosad objavila koliko je puta navedeno da zaista postoji ozbiljna opasnost od takvih događaja opet. U izvješćima SOA. Imate izvješće SOA, okrem naravno kad ga dobro... Ali vama podnosi izvješće, kada ga je Hajdaš Dončić odlučio ne spominjati. SOA je ovdje u Hrvatskom saboru, pred Odborom za nacionalnu sigurnost, vrlo jasno predstavila saborskim zastupnicima da postoje 2 skupine. Identificirane. Vođa, ime i prezime. Vođa, ime i prezime. Cilj, politička profilacija, umreženost političkim strankama i što žele napraviti. Pa nije to nešto što ne znate, samo ste zaboravili. Ako može jedno pitanje samo gospodine Plenkoviću, da li to znači da za razliku od zastupnika Pupovca i zastupnika Penave vi ne vidite mogućnost
postizborne suradnje sa Domovinskim pokretom? Nisam opće čuo te njihove izjave. A vi imali Domovinski pokret, imali šanse da budete s njima nakon izbora? Gledajte, nakon ovoga što se dogodilo danas, ja očekujem apsolutnu pobjedu na izborima. Dakle, danas, nakon ovakvog događaja, u kojem su 20 zastupnika oporbe opstruirali izvješće predsjednika hrvatske vlade o onome što se odnosi na sve, u najboljoj volji, u najboljem duhu, u najboljoj praksi, u odnosu na ono kako se to radilo zadnjih 10 godina, ja zaista ne znam ko može podržati tu ekipu. Bilo koji od ovih koji su lupetali. Ne vidim zašto bi neko podržavao njih, što će im oni donijeti, kud će ih odvesti, jedni će ih odvesti 10 godina nazad, kao prilike ove stanke, Hrvatska na pauzi, stagnacija, nema ničega. Što će oni napraviti? Mržnju. Hoćemo raditi koaliciju između Možemo i Domovinskog pokreta, kao što je lijepo napravio gospodin Zekanović, SDP-a i Mosta. Kakva je to ekipa? Pa vi vidite da je njihov jedini politički cilj ujediniti se, ako se može, ili se fragmentirati, pa doći u situaciju da ta HDZ zločesti ne dođe do 76. Zgušten ćemo doći do 76. To znači za dobro Hrvatske. To znači da ćete što prije onda raspisati izbore, ako je već tako, ne, ne sigurni? Ne, da nismo sigurni. Ne, gledam, realno i racionalno. Hrvatski ljudi su mudri ljudi, su racionalni ljudi. Nisu to ljudi koji će potpast pod fabriciranu dramu, crnilo i navodnu krizu koju im žele prezentirati ta ekipa. Pa ljudi su informirani danas. Pametni su Hrvati. Hoćete li slušati odgovore na vaš govor u Saboru predstavnika? Vidjet ćemo kako će to biti. S obzirom na ovu demonstraciju danas, obstrukcije koja se nikada nije dogodila, nisam siguran. Dobro, završno. Što vi svjesni ste da će se sad pregledati snimke, da će građani vidjeti da je na ekranu stajao zahtjev za stanku prije vašeg govora, ne. Što ako... To je pitanje za potpredsjednika Sabora, ne znam. Treba li on biti sankcioniran ako je prekršio poslovnik? Ne, mislim da ne. Ako je gospodin Pavličak uistinu digao ruku prije, je li mu potpredsjednik Sabora trebao dati riječ prije nego ima? Ne znam, to uopće nije pitanje za mene. Ja sam vidio da je on tamo nešto signalizirao kad sam ja već počeo govoriti, rekao sam mu da je zakasnije. Jel vi vidite ekran sa govornice na kojem piše rastavljeno? Ne, vidio sam Pavličeka osobno, gledam njega. Ekran gledam za ono što je meni bitno. Znate, kad govorite sat vremena, onda morate dobro gledati gdje vam je kamera, kako vam idu minute u vašem govoru, tada gledam ekran, prije toga da ne gledam. Pjevali ustaške pjesme na posljednju utakmici nogometne lige. Trebamo li očekivati da će sada policija biti agilnija oko takvih situacija? Ovakva reakcija je, sve dok nije bila ugrožena nogometna reprezentacija, do sad uglavnom izostajala. Što sad, znači sada kada policija djeluje, ni to nije dobro? Ne, ja mislim da je jako dobro, samo se pitam hoće li to biti sad novo neko pravilo, jer to sad ja mislim li tako snažne reakcije na takve izglede na stadionu. Sad me već vi i vaši kolega po peti put pitate istu stvar, pa ću ponovno odgovoriti. Kad se dogodilo u Osijeku, čvrsto sam jasno osudio, nedopušteno i neprimjereno i štetno pjevanje ustaških pjesama na utakmici reprezentacije. Isto to kažem za ovo što se dogodilo u Gorici, odnosno u Velikoj Gorici. Nisam bio niti na jednoj, niti na drugoj utakmici. Policija treba postupati svaki put u takvim situacijama. Oni koji to rade, a rade to što svjesno, namjerno, uz puno razumijevanje konsekvencije onoga što rade, štete prvo reprezentaciji u slučaju Osijek, drugo štete ovdje, ako ja dobro shvaćam, to su bili navijači Dinama, štete Dinamu, štete ugledu Hrvatske, štete našem društvu, ništa ne pomažu, vidite, tamo su pjevali pa smo nažalost izgubili od Turske, ovdje su pjevali pa pobjedila Gorica, dakle ta formula što ne donosi nikakav sportski uspjeh, znači to je nešto što osuđujemo, što nije dobro, što je loše i što se ne treba i ne smije događati na hrvatskim stadionima, pogotovo ne 2023. Ljudi koji to rade, rade to svjesno i namjerno, da bi napravili ovakve provokacije i nanijeli štetu. Dakle, ostali navijači, ostali građani Hrvatske su zgroženi. Zgroženi. Hoće li policija postupati tako ako se ponove slične situacije? Pa ja nemam mehanizme da naređujem policiji, ali policija postupa i radi svoj posao i neka tako radi u budućnosti i onda će, ako se to ponovi jednom, dva put, tri put, pet, deset, sto, tisuću puta, pa onda će valjda nekom doći do pameti da to što rade nije pametno. Nema opravdanja za to, nema jednostavno opravdanja. Ne možemo, mi smo zemlja koja trenutno predsjeda IHRA. Mi smo zemlja koja je imala prije
tjedan dana ovdje izvršni odbor Svjetskog židovskog kongresa. Najutjecajniji židovi svijeta su se okupili u Hrvatskoj. Došli su ovdje na moj poziv nakon lanjskog susreta na margini Opće skupštine UN-a u Njujorku. Prema tome nema mjesta u hrvatskom društvu. Nema. Naučit će se svi. Ovo je danas bilo super, izvješće je odlično, mi ćemo ga staviti naravno na web vlade, stavit ćemo ga na sve naše društvene mreže, na platforme, lijepo ćemo one najbitnije dijelove i akcentirati, pa oni koji žele čuti, znati više što se sve radilo u zadnjih godinu dana i koje ste izazove pred Hrvatskom, što ćemo raditi u budućnosti, će to moći vidjeti. Žao mi je da je opozicija ovakva. Žao mi je da ovo ruši dignitet Hrvatskog sabora, ovo se nije događalo nikad, javljali su mi se neki bivši ministri na mobitel, bivši zastupnici, ljudi su zgroženi, smatraju da je to udar na dignitet najviše predstavničkog tijela Hrvatskog sabora i ne može nikakav var oprati. Hvala.